Zajedničkim vježbanjem u Rijeci je obilježen Međunarodni dan joge. Ja već jogu prakticiram više od 10 godina, budući je danas Međunarodni dan joge, onda sa svojim članicama Lions kluba Corso koje su ovdje. Došli smo malo dati doprinos današnjem danu i vježbanju i zdravom životu. Organizator događaja je udruga Joga u svakodnevnom životu. 21. lipanj je Međunarodni dan joge koji se obilježava negdje od 2014. godine kada su Ujedinjeni narodi zapravo proglasili ovaj dan Međunarodnim danom joge i on se slavi zapravo u cijelom svijetu. Obilježavanju Međunarodnog dana joge prisustvovao i riječki gradonačelnik. Drago mi je da udruga Joga u svakodnevnom životu ovdje u hostelu Dharma, koji je jedan pravi primjer revitalizacije industrijske baštine na kraju grada, jedna zelena oaza, iz godine u godinu organizira na prvi dan ljeta, na najduži dan, vježbanje joge na koji se zaista odazove veliki broj naših sugrađana. Joga ima mnoštvo pozitivnih učinaka na mentalno i fizičko zdravlje. Joga je sve popularnija, a mislim da je to zato što ona nam pomaže u nekakvom praktičnom svakodnevnom životu. Ona nam daje nekakve načine da živimo ispunjeno, ona holistički promatra čovjeka, ona se bavi fizičkim zdravljem, mentalnim zdravljem, društvenim zdravljem. Blagodati joge potvrđuje i Đurđa, koja se također odazvala zajedničkom vježbanju. Idem jedno 8 ili možda čak 9 godina i oduševljena sam, jako, jako je dobro. Koristi joga i za psihu, i za fizičko, za boljitak općenito. I preporučam svima kogod može da dođe. Uključuje tehnike disanja, meditaciju i vježbe koje potiču relaksaciju te utječu na smanjenje stresa. Te najjednostavnije joge jako blagotvorno djeluju na cijelo tijelo, na sve žljezde, na sve organe, putem asana, putem pranajama i nekih drugih tehnika poput meditacije. Joga pomaže kod smanjenja kroničnih bolova, ima pozitivan utjecaj na kvalitetu sna, te je dobra za zdravlje srca.